Zamisli ovo. Sjena od 20 km klizi pored Venere brzinom od 220.000 km na sat, a njezina strana okrenuta prema Suncu užari se poput unutrašnjosti peći. Avi Lobe. Da, isti onaj profesor s Harvarda koji je jednom rekao da bi Oumuamua mogao biti svjetlosno jedro, upravo je objavio još jedan rad. Ovaj put tvrdi da sjaj nije sunčeva svjetlost koja pleše po ledu ili prašini. On misli da je to nepogrešiv otisak kompaktnog nuklearnog reaktora koji pokreće međuzvijezdanu letjelicu. Ili smo upravo dobili prvi pravi trag da nismo sami. Ili gledamo najskuplju optičku iluziju koju je moderna astronomija ikad proizvela. Večeras ćemo proći kroz obje mogućnosti, jedan po jedan dokaz, jer sad otkucava glasnije nego jedna misterija koju smo ikada lovili. NASA-in teleskop Atlas uočio je objekt 1. srpnja 2025. Već unutar nekoliko sati izračunata je njegova orbita kao hiperbolična, što znači da juri iz međuzvijezdanog prostora i jednako će brzo nestati. 3 dana kasnije, Minor Planet Center to je službeno potvrdio. 3 i Atlas, tek treći potvrđeni međuzvijezdani posjetitelj nakon Oumuamue i Borisova. Sad, da je svo svjetlo koje vidimo samo odraz sunčeve svjetlosti koja se odbija od čvrste površine, gledali bismo u čudovište od 20 km, 10 km Manhattana zalijepljenih zajedno. Ali spektri s Europskog južnog observatorija ne pokazuju ni jedne uobičajene kometne linije. Nema vode, nema ugljikova monoksida, nema repa. Pa kakav je to komet koji zaboravi ponašati se kao komet? Komet je inače najjače svjetle na hemisferi koju grije sunce, a rep im uvijek pokazuje dalje od zvijezde. 3 i Atlas okreće priču. Njegova najsvjetlija točka nalazi se na prednjem rubu, na strani koja se doslovno zabija u sunčev vjetar. Spektar je previše gladak preko infracrvenih i vidljivih pojasa da bi to bio jednostavni odraz svjetlosti. Što god da je površina, pretvara energiju u svjetlost s gotovo 80% učinkovitosti. Najbolji laboratorijski testovi koje smo napravili s egzotičnim magnezijevim silikatnim premazima uspjeli su pojačati sjaj tek za 25%. Brojke jednostavno ne štimuju. Avi Lobe i postdoktorski istraživač Carson Azel objavili su 32 stranica preprint pod naslovom Je li 3 i Atlas umjetna nuklearno pogonjena sonda? Njihova tvrdnja počiva na 5 stupova. Orbitalna ravnina. 98% poznatih međuzvijezdanih objekata ima jake nagibe prema ekliptici. 3 i Atlas leži gotovo savršeno ravno. Vjerojatnost 1:500. Bliski prolazi. Simulacije pokazuju da je prošao 0,3 AJ od Venere, 0,5 AJ od Marsa i 0,8 AJ od Jupitera. Gravitacijski manevari koji daju besplatne kikove. Slučajnost da pogodi sva 3. 0.005%. Vrijeme perihela. Najbliži prolaz Suncu dogodio se baš dok je Zemlja bila na suprotnoj strani orbite. Zgodno ako želiš izbjeći planet s najvećim radijskim antenama. Prednji sjaj. Lobe računa da bi kompaktni nuklearni reaktor koji pokreće magnetohidrodinamički motor mogao emitirati točno onu infracrvenu jačinu koja je opažena. Paradoks veličine. Prirodni objekti veći od 10 km među međuzvijezdanim lutalicama trebali bi biti nevjerojatno rijetki, osim ako ih netko nije namjerno izgradio tako velike. Na Oxfordu, Chris Lind nazvao je ovu interpretaciju o vanzemaljcima glupost uživo na BBC-u. Njegovo mišljenje. Vjerojatnostni argumenti izgledaju uvjerljivo tek nakon što već znaš orbitu. Marco Macelli iz ESO-a ističe da Atlasovi podaci zapravo pokazuju slabe tragove cijanogena i dvoatomskog ugljika, klasične otiske kometa koji se budi blizu Sunca. U međuvremenu, Zwicky Transient Facility objavio je snimku u time-lapseu. Svjetlina raste svakih 7,4 sata. Tipičan period rotacije izduženih kometnih jezgri. Njihov zaključak. Još jedna prljava snježna gruda, doduše golema. Usporedimo posljednjih 7 godina, 2017. Oumuamua ubrzava bez vidljivih mlazova.
2019. Borisov se ponaša kao školski primjer kometa iz druge zvijezde. 2025. Tri i Atlas odbija odabrati stranu. Avilobe u tome vidi trend. Prvo mogući svjetlosni jedro, zatim normalan komet, a sada potencijalna nuklearna letjelica. Kritičari pak vide bolje teleskope i promatračke pristranosti. Istina se vjerojatno skriva negdje između tih stajališta. Ako je 3i Atlas umjetan, imamo možda 6 mjeseci prije nego što proleti pored Jupitera i zauvijek nestane. Ako je prirodan, svaki teleskop na Zemlji ili iznad nje ipak ima priliku jednom u životu promatrati netaknutu relikviju iz druge zvijezde kako isparava pod našim suncem. James Webb već je rezerviran za 12 sati sredinom kolovoza kako bi tražio toplinske potpise. Posve novi observatorij Vera Rubin utvrdit će rotaciju i sastav površine. Svako promatranje ili će oboriti Lobeovu veliku tvrdnju ili standardni model kometa. Zaustavite video i napišite svoju teoriju u komentarima. Sonda ili komet? Glasajte jednostavnim P ili K. Zatim objasnite zašto. Najbolji odgovori bit će zakačeni na vrh. Većina astronoma zakoluta očima na taj odlomak, a onda svejedno juri rezervirati svaki dostupan sat teleskopskog vremena. Svemir nema obavezu ostati tih. 3 testa odlučit će raspravu prije nove godine. Infracrveni spektar. Prirodni komet trebao bi zasvijetliti na 3,4 mikrona zbog organskih spojeva. Reaktor bi pak imao vrhunac na 4,8 mikrona gdje užareni uranijev oksid sjaji. Rezidualna ubrzanja. Ako se objekt ubrza ili uspori čak i za nekoliko centimetara u sekundi, izvan gravitacijskih predviđanja, to znači da radi neki pogon. Radarski odjek. Antene Deep Space Networka mogu idućeg mjeseca odbiti signal od površine. Čvrsti metalni trup vraća oštar odjek. Porozna, ledena jezgra razmazuje eho kroz nekoliko milisekundi. Očekujte naslove bez obzira na ishod. Iz dana u dan objekt se udaljava od Sunca, hladi i tamni. Do siječnja 2026. bit će dalje od Jupitera i bljeđi od Plutona. Nakon toga, nijedan ljudski teleskop ga više nikada neće uhvatiti. Prozor za odgovor zatvara se brže nego jedna astronomska misterija koju smo dosad gonili. Čak i Lobeovi najžešći kritičari potiho priznaju da se nadaju da je u pravu. Potvrđena vanzemaljska letjelica preko noći bi prepisala udžbenike. Potvrđen prirodni komet ipak bi popunio golemu prazninu u našem razumijevanju kako planetarni sustavi izbacuju materijal u prazninu. I tako stojimo pred dvijema mogućim budućnostima. U jednoj se budimo uz naslove. NASA potvrdila vanzemaljski reaktor. U drugoj, astronomi tiho dodaju još jednu točku u katalog međuzvjezdanih kometa i idu dalje. Koja god budućnost došla, ovisit će o mjerenjima prikupljenima u sljedećih 100 noći. Nastavite promatrati nebo i nastavite pratiti ovaj kanal. Javit ćemo vam čim podaci stignu na servere. Do tada, ostanite znatiželjni, ostanite skeptični i recite nam sonda ili komet.